Nismo mogli ni zamisliti da će u 4 najdepresivnija zimska mjeseca da ćemo imati takve, da smo imali 8 izvođača, 8 bendova. Prvenstveno je omogućio kvalitetan koncertni program u mjesecima kada ga vrlo vjerojatno ne bi bilo ili ne bi bio u tom opsegu realiziran. Bez projekta Ajmo ne bi ni organizirali te koncerte i događaje smo organizirali. Mislim da je to jedan sjajan projekt, mislim da je savršeno izbalansiran, odnosno da je pogodio suštinu. Oživiti klubski prostor, kulturu, oživjeti izvan metropola. Dolazimo u male klubove, što je nama izrazito drago da sviramo jer volimo to. Jedan koncert gdje smo nabijeni, natisnuti, nabijeni blizu jednih drugih jer se tako više volim. Program Ajmo je jedna od boljih stvari koja je napravljena. Evo, mi smo samo preko toga zapravo dobili nekoliko svirki na mjestima na kojima možda ne bi. Ulaznica i novac koji se zapravo ulaže dalje u scenu da bi se i sljedeći put moglo desiti neki koncert. Imamo širok spektar publike, čak i od onih, dakle, od djece do 15 godina, pa sve do 50-60 godina. Pozdravljamo takvu akciju zato što onda cijela Hrvatska nekako prodiše malo sa tim Ajmo projektom i nadamo se da će taj projekt nastaviti rast. Jako dobro napravljeno, podržavam ideju. Kad piše Ajmo Ivan Grobenski, ja to shvaćam osobno i motivacijski. Znaš, pogledaš taj plakat i misliš, ajmo Grobenski, ajmo. Ajmo! Ajmo! Ajmo!